pozivamo komandu tako što ukucamo ime komande u komadnu liniju, na primjer rek tangle. Enter. Također možemo da ukucamo i skraćenicu. Krenemo da kucamo prvo prvo slovo komande. Ukoliko iz liste komandi ne dobijemo komandu koju smo tražili, ukucamo i drugo slovo. Ako ne dobijemo ni tad, ukucamo treće, i evo ga, rektanglu. Enter. Zatim specificiramo prvi ugao pravougaonika tako što kucamo koordinate 0 po x osi, zarez 0 po y osi. Enter. Zatim specificiramo suprotni ugao tako što kucamo koordinate 210, zarez 297. Enter. Također, ja mogu da pozovem posljednju komandu na Enter opet specificiram položaj prvog ugla tako što kucam 20,5, enter, i specificiram položaj drugog ugla pravougaonika tako što kucam 1,85, .287. Pozovem komandu line Enter Specificiram položaj prve tačke udaljene za 60 od krajnje tačke preko ekstenzije. Zatim odlačim položaj sljedeće tačke. Na Enter izađem iz komande i na Enter pozovem posljednju komadu, odnosno line. Specificiram položaj prve tačke udaljene za 8 od krajnje tačke, isto preko ekstenzije. 8, Enter. Specificiram položaj sljedeće tačke. Enter, Enter. Položaj prve tačke za 8 udaljene, položaj sljedeće tačke. Opet isto, enter, enter, položaj prve tačke, položaj sljedeće tačke. Zatim, idem na komadu offset, koja u bukvalnom prevodu znači paralelno kopiranje. Kliknem na komadu, pročitam liniju komadi u kojoj piše specificiraj offset distancu. Znači, treba da kolika će biti distanca na koju ću kopirati ovu liniju. Kucam 6, enter. Zatim, select objekt koji treba da offsetujem, selektujem ovaj objekat, i, kaže, selektuj tačku sa strane. Znači, možda bude sa gornje strane, može da bude sa donje strane. Ja ću, naravno, da selektujem sa donje strane. Opet, selektujem objekat, i selektujem tačku sa strane, na koji će biti postavljen paralelni objekat. Selektujem objekat, tačka sa strane. Selektujem objekat, tačka sa strane. I tako uradimo 9 puta. Ponovim komandu offset, ali ovaj put ne preko ikonice, nego preko skraćenice. Skraćenica je O, Enter. Zatim, specificiram distancu koja će sad biti 24, Enter. Selektujem objekat, i selektujem tačku sa donje strane. Bilo gdje sa donje strane ja mogu da kliknem levim klikom iša. Zatim, idem na komandu Arc izaberem pod opciju Start, Center, End. Definišem položaj početne tačke luka. Odredim pravac i definišem položaj centra luka, 15, Enter. I zatim definišem kraj luka. Idem na komandu Copy, čije je skraćenica CO, Enter selektujem objekat, potvrdim selekciju sa Enter, pročitam u liniji komodi gdje kaže označi baznu tačku, selektujem baznu tačku i uz pomoć bazne tačke prekopiram ovaj polukrug nekoliko puta. Zatim idem na komadu Rotate, čija je skraćenica R, O, Enter, selektujem objekte, sa Enter potvrdim selekciju, opet izaberem baznu tačku i uz pomoć bazne tačke mogu ručno, mogu da ukucam 180 stepeni i ja zarotiram date objekte. Zatim, idem na komandu move, čija je skraćenica m, enter, opet selektujem objekat, enter, izaberem baznu tačku i uz pomoć nje postavim objekat na željeno mjesto. Opet move, select objekat, Zatim idem na komandu Join, Enter i selektujem objekte koje treba da spojim u jedan objekat. Enter. Objekti su spojeni. Zatim opet idem na komandu Move, kucam M, Enter, selektujem objekte, potvrda sa Enter, zatim specificiram baznu tačku i uz pomoć nje postavim objekat na željeno mjesto. Opet M, Enter, selektujem s leva na desno, tako da selektujem samo ono što je u potpunosti obuhvaćeno. Enter, selektujem tačku i pomerim za 2. Zatim idem na komandu Copy, C, O, Enter, selektujem objekte, potvrdim sa Enter, izaberem baznu tačku, odredim pravac i kuca 5, Enter 10, Enter 15, Enter. Zatim idem na komandu Line, lo Enter, i hvatam ekstenziju od ove tačke ovdje da specificiram položaj prve tačke udaljene za 20 od ove tačke. Zatim, specificiram položaj druge tačke udaljene za 27, Enter. Opet idem na komandu Offset, skraćenica je O, Enter. Potrebno je da specificiram distancu, kucam 3, Enter, selektujem objekat i tačku sa donje strane. Objekat, tačku sa donje strane. Zatim, idemo na komodu copy, c, o, enter, selektujem objekte, enter, izaberem ostanu tačku i pomirim objekat sa strane. Opet, komada rotate, r, o, enter, selektujem objekte, enter, izaberem baznu tačku i zarotiram za 90 stepeni. Zatim idemo na move, m, enter, selektujem objekte, enter i izaberem baznu tačku i postavim objekat na željeno mjesto. Zatim selektujem objekte i promjenim layer. Zatim nacrtam figuru preko ovih ovaj pomoćnih linija. Tako što idem prvo ispod pa preko do kraja. Zatim opet ispod pa preko do kraja. Opet ispod, enter prekinem, enter da nastavim do kraja. opet ispod pa do kraja enter enter opet ispod pa do kraja opet do kraja preskačem enter enter pa do kraja enter enter i do kraja Zatim, na ljeru jednostavno ugasim sjelicu, odnosno učinim da taj ler ne bude vidljiv. Zatim, preko komande Mirror kucamo M i Enter, selektojemo objekte, Enter da potvrdimo selekciju i potrebno je da definišemo liniju preslikavanja. Da bismo nju definisali, potrebno je da definišemo bilo koje dve tačke na toj liniji preslikavanja. Prva tačka može biti ovdje i druga tačka ovdje. Na kraju je potrebno da potvrdimo sa Enter. Zatim idemo na komandu Line, L, Enter. I treba da odredimo položaj prve tačke da bude udaljen za 30.5 od krajnje tačke. Zatim odredimo položaj druge tačke da bude udaljen 50, Enter. Zatim kliknem dugme Tab. Da se jasno vidi da prebacujem sa ugla na radijus. Ugao će biti 120 stepeni. Tab a radius će biti 50. I zatvorimo jednakostranični trougao. Zatim idemo na komandu offset, o, enter, zatim je potrebno da specificiramo distancu koja će biti 3, enter, zatim selektujemo objekte i tačku sa strane, objekat tačka sa strane, objekat tačka sa strane i tako ukupno 8 puta. Zatim idemo na komandu mirror, m i enter, Selektujem objekte, Enter i potrebno je da definišemo liniju preslikavanja. Bilo koje dve tačke na toj liniji preslikavanja su dovoljne da definišu liniju preslikavanja. Enter. Opet idemo M, i Enter, selektujem objekte, Enter, prva tačka, druga tačka i na kraju potvrda sa Enter. Zatim idemo na komandu Arc pod opcija Start, Center, End. I bitno je da obrnuto od smera kazati na satu definišemo start kružnog luka, početak, centar kružnog luka i obrnuto od smera kazati na satu kraj. Ako odem opet na komadu arc start center end, opet početak, centar i kraj. Zatim možemo da koristimo komadu offset, o enter, da specificiramo distancu koja će biti 3 enter, zatim selektujemo objekat i tačku sa strane. Objekat i tačku sa strane. I tako uradimo nekoliko puta. Drugi način na koji to možemo da uradimo je preko komande Filet. To je ova ikonica ovde, a skraćenica je F Enter. To je komanda koja nam omogućuje da spojimo dve prave linije kružnim lukom datog poluprečnika R. Ako pažljivo pročitamo liniju u komadi, nama je definisano da je radius jednak nuli. I, ako postupim po komandi koja kaže selektuj prvi objekat, zatim selektuj drugi objekat, ja neću dobiti kružni luk datog poluprečnika. Zatim opet idemo na komandu fillet, vratimo se korak nazad, kucam F Enter, pažljivo pročitam liniju u komandi koja kaže selektuj prvi objekat ili opcija u zagradi. Ja biram opciju radius tako što kucam prvo veliko slovo R Enter definišem koliki će biti radijus, kucam 3, enter, i zatim selektujem prvi objekat i zatim drugi objekat. Ponovit ću komandu filet f, enter, definišem radijus tako što biram opciju r, enter, definišem radijus 6, enter, i tek onda selektujem prvi objekat, pa zatim drugi. Opet idem na komadu filet f, enter, opcija radijus r, enter, definišem radijus 9, enter, selektujem prvi objekat, i zatim selektujem drugi objekat. Idem na komadu offset, o enter, definišem kolika će biti distanca za komandu offset, 3 enter, selektujem objekat i tačka sa strane, objekat tačka sa strane. Idem na komadu mirror, m i enter, selektujem objekte, Enter, definišem prvu tačku linije preslikavanja i drugu tačku linije preslikavanja i potvrdim sa Enter. Uđemo u line, nacrtamo jednu horizontalnu i vertikalnu liniju, Enter, Enter, i u preseku te dve linije nacrtamo kružnicu. Skraćenica za krug je C, Enter. Zatim definišemo centar kruga ovdje i zatim definišemo radius kruga koji će biti 5 Enter. Zatim preko komade offset po Enter definišemo distancu koja će biti između krugova 5 Enter. Zatim selektujemo objekat i tačku sa strane, objekat i tačku sa strane, objekat i tačku sa strane. Sada je potrebno da definišemo lere, odnosno slojeve. Kliknemo na layer properties manager i ovdje je potrebno da definišemo tip linije. Kliknemo na continuous i kao što vidimo, nemamo drugi tip linije, pa mora da lodujemo odgovarajući tip linije. Ovdje ćemo izabrati linije centar x2, zatim kliknemo na ctrl pa dešt x2, pa zatim opet kliknemo ctrl da selektujemo više njih od jednom hidden x2 i phantom x2. Ok. Definišujemo da nam crta dve tačke crta linija bude fantom. Zatim, debela crna tačka crta linija će biti centar. Zatim, isprekidana od 2 mm će biti hidden i isprekidana od 4 mm će biti dešt. Tanka crna tačka crta linija će biti centar. Ok, sada idemo na x i sve te promjene će biti sačuvane. Sada selektujemo prvu liniju i nju postavimo da bude puna debela linija. Zatim selektujemo drugu liniju i postavimo da bude isprekidana od 4 mm. Zatim selektujemo treću liniju, to će biti puna tanka linija. Zatim selektujemo četvrtu liniju, to će biti isprekidana od 2 mm. Zatim selektujemo petu liniju, to će biti debela crta tačka crta linija, zatim selektujemo šestu liniju, koja će biti tanka crta tačka crta linija, i selektujemo sedmu liniju, koja će biti crta dve tačke crta linija. Izaberemo da na tekući layer bude za slobodoručnu liniju, i idemo na komandu spline, koja se nalazi u paleti alatki za crtanje. Kliknemo na strelicu, Izaberemo prvu ovu ikonicu za spline koja nam omogućuje da crtamo kontinuiranu krivu liniju kroz neke tačke koje mi zadajemo klikom miša. Zadamo nekoliko tih tačaka, kliknemo i samo je potrebno da na kraju kliknemo enter. Sada ćemo da nacrtamo cik -cak liniju. Samo će potrebno da nacrtamo nekoliko uzastopnih linija od po 9 9 enter, 5 enter, 9 enter, 5 enter. Sada ćemo na ovoj liniji od 5 da nacrtamo od sredine linije 3 na gore i 3 na dole. Još jedan put, 3 na gore i 3 na dole. Zatim, samo ćemo da sastavimo krajeve. i obrišemo ove linije od 5 koje su višak. Zatim idemo na kopi, kopiramo ovo više puta uzastopno i zatim idemo na komandu join, j, enter, selektujemo objekte i enter. Samo još potrebno da taj objekat koji je sad jedna polilinija, da ga promenimo da bude u layer za cik-cak liniju. E, sada je potrebno da promijenimo layer kojem pripadaju sinusoide. Selektujemo prvu sinusoidu i izaberemo layer puna debla linija. Zatim selektujemo drugu sinusoidu i izaberemo layer puna tanka linija. Zatim selektujemo treću sinusoidu i izaberemo layer isprekidana od 4 mm. I izaberemo četvrtu sinusoidu, biramo tanka crta tačka crta linija. Isto je potrebno da uradimo i za kružnice. Prva kružnica je puna debela, druga kružnica je puna tanka, treća kružnica je isprekida na četiri i četvrta kružnica je tanka crta tačka crta linija. Zatim idemo na komandu mirror, m i enter, selektujemo kružnice, enter, Izaberemo prvu tačku linije preslikavanja, drugu tačku i na kraju Enter. E, sada crtamo milimetarski papir, L, Enter. Definišem položaj prve tačke da budu udaljen za 7 od krajnje. Odredim pravac i kucam prvo 2, Enter, pa 165, Enter. Zatim selektujem ovu liniju od 2 mm, obrišem. I idem na komandu Offset, O, Enter i definišem da mi Distanca bude 1.5, enter. Selektujem objekat i ukupno 12 puta offsetujem dati objekat. Zatim uđemo line, definišemo početnu tačku, kliknemo na tab dugme, definišem da ugao bude 75 stepeni, tab. Zatim kopiramo ovu liniju nekoliko puta. Zatim ponovo kopiramo. Zatim idemo na komadu Hatch, to je ova ikonica ovdje, skraćenica je H. I kao što vidimo u liniji komadi piše Izaberi unutrašnju tačku. Ja sad mogu da izaberem bilo koju tačku unutar zatvorene konture. Ako kliknem Enter, dobio sam šrafuru. Međutim, ja želim da im bude puna šrafura, zato ću obrisati ovo. Opet idem na Hatch, H, Enter. Ponovo u liniji komandi kaže, izaberi nutrašnju tačku ili opciju u zagradi. Ja biram opciju u zagradi Settings tako što kucam veliko slovo T u opciji Settings. T, Enter. I ovdje kliknem na kvadratić sa tri tačke, ovaj ovdje. Zatim na Other predefined i biram solid. Ok. Ok, sad opet biram tačku unutar kulture. i na ovaj način možemo da dobijemo, na primjer, slovo na. Zatim samo kliknem Enter i to je to. Idemo na text style. Kraćenica je St. Definišemo da nam visina bude 3 i da nam ugao bude 15 stepenje. Apply, close. Zatim podesimo da nam tekući layer bude layer slova. Idemo na tekst, multiline tekst. Izaberemo prvi ugao, drugi ugao. Zatim izaberemo opciju justification middle left, odnosno sredina levo. I na line spacing pa na more definišemo da nam bude uvučeno za 2. Zatim pišemo velikim slojima crto. Crtrlo, enter. I dobijemo ovakav crtež.